Ela, tu é, mojas, leite, nhez, não nhez, taco, tô. Igraš se njega vjetar digne na drugu stranu opet. Ma to. Jel tako da je super? Uopće nije težak za letit. Sad ću ti ga baciti. Okej. Nego samo pod istim putom da baciš. E, ajde da probam, može. Si spreman? Nek izgleda baletanski u čizmama. Može? Kako vuš napravi. I lijepo ga sad u vjetar igraj se, lijevo, desno. To. Čuješ vuš kako pravi tijek. Pred kraj moraš ići. Ej ga, ja ću ti ga baciti, ostavi samo. Ajde, probaj samo. Okreni, to. Pazi na brzinu, ne smiješ baš stati. Samo u vjetar smiješ stati. Sad ću ti ga bolje baciti. Malo trebam par dok osjetim kak je, može? Evo tamo vjetar. Kako vuš napravi. Lagano, sad malo nos guraj dole kad god krene previše.